Igor i ja smo bili u vezi 3 mjeseca. Sve se činilo idilično. Mislila sam tada da mi je djed Božićnjak napokon ispunio sve želje. A onda je odjednom sve nestalo. Probudila sam se iz bajke. Igor me ostavio. Nisam mogla zamisliti da opet budem solo. Pomirila sam se da ću biti sama za ove božićne blagdane. Ipak nisam si mogla pomoći. Morala sam saznati tko je Igorova nova fatalna djevojka. Pa sam se bacila u akciju. Bila sam shrvana. Nisam mogla shvatiti da nekog možeš tako brzo zaboraviti. Znači li to da me nikad nije niti volio? Imala sam potrebu biti sama. Svi savjeti su mi išli na živce. Imala sam osjećaj da me nitko ne razumije. Mama je živjela u svijetu bajki gdje se princ savršeni pojavljuje na bakinom dosadnom božićnom ručku. Nastavila sam uhoditi Igora i preko fejsa. Nadala sam se da ću vidjeti kako ga je cura napucala i da će se podvijenog repa vratiti meni. Ali to se nije dogodilo. Mislila sam da sam ja kriva raspadu. A onda sam shvatila da sam ljubav trošila na krivu osobu. Odlučila sam Igora prekrižiti za sva vremena. Došao je i taj dan, bakin božićni ručak. Nije mi bilo do obiteljskog druženja, ali nisam mogla odoljeti mirisu bakine orehnjače i pečene purice. Uživala sam u hrani, ali sam uživala i u Damjanovom društvu. Imali smo toliko toga zajedničkog. Imali smo isti ukus u oblačenju, ali i smisao za humor. I tako sam ja slučajno upoznala svoju srodnu dušu. Zato ne treba očajavati. Za svakog postoji jedna savršena osoba, samo je treba pričekati. Sretan Božić svima!